prisutovali ste u džamiji u Novom Travniku, kakvi su vaši dojmovi? Pa moram da vam kažem da nije ovo moje prvo otvaranje džamija. Ovo je u nizu nekih džamija koje sam ranije otvarao. Ovo je jedan veličanstven trenutak i mislim da sam počastovan što sam kao glumac i umjetnik pozvan da učestvujem u ovom jednom veličanstvenom otvorenju džamije i možda i prve čašničke džamije u Novom Travniku. Koliko BH umjetnost u stvari može da pomogne u reanimaciji vjeroispovijesti, bilo koje vjeroispovijesti u Bosni i Hercegovini? I kako vi kao glumci, kao umjetnički radnici pomažete spajanju kultura na našem? Ja sam čitav svog života, ovih godina svoga rada i prije se su igrale te, kako bih rekao, narodne, nacionalni pisci, domaći. I ovo nije prvi put da pomaže ili ne pomaže. Mi smo bili saučesnici i prije sa svim našim bosansko-hercegovačkim piscima i igrali na sceni. Samo je bilo tada mnogo više publike, mnogo se više išlo u pozorište. Bilo je puno šamija. Danas rijetko vidim neku šamiju u sali, ali se ne igra ni taj repertoar koji se nekada davno igrao. Pa mogu svakako reći i slobodnije nego danas.